Odlazak Lea Poropata, djelatnika grada Pule i našeg dugogodišnjeg kolege, vijest je koja je zaokupila sve medije. Jedan je medij na tu temu otišao u slijepu ulicu, ispod profesionalne i ljudske razine. Naš se direktor Denis Mikolić pita gdje je donja granica ljudskosti. Dragi gledatelji, odmah na početku zamolit ću vas da mi oprostite što ću u sljedećih nekoliko minuta odstupiti od osnovnog zadatka medija da gledatelje informira, educira ili zabavi. Ne, nažalost, neću činiti ništa od navedenog. Jednostavno, ljudski, želim iskazati ljutnju i odbojnost prema nekima koji sebe nazivaju mediji. Portal, novinari, možda bolje neuspješni političari. U nedjelju nas je napustio Leo, naš dugogodišnji djelatnik, čovjek smirene riječi, kulturnog odgoja i osmijeha na kraju rečenice. Leo, koji je zadnjih 9 godina radio u gradu Puli na poslovima protokola i informiranja. Mi, koji smo ga poznavali od njegove 19. godine, kad je iz Umaga došao u Pulu i uz rad na TV Novi završio fakultet, ostali smo zatečeni u boli i suosjećanju. A onda se oglasio on, ili bolje možda srednjeg roda, oglasilo se ono, nešto, jedno koje sebe naziva portal. Ono jedno koje je mislilo da će na tuđoj nesreći povećati svoj značaj. To jedno objavilo je sramotan tekst o odlasku Lea, u kojem Leo uopće nije bio glavni lik. Ono jedno ima i svog glavnog urednika. Trebalo bi imati i novinare. Ako novinar pretjera u svojoj zloći ili slučajno, bez zle namjere, ode previše nisko, ispod pojasa, onda je tu glavni urednik čiji je zadatak da spriječi eventualnu neprofesionalnost ili sramoćenje medija. Ali ne, taj sramotni tekst očito se sramio potpisati bilo koji novinar. Nije ga potpisao ni glavni urednik. Netko se sakrio iza riječi i pres. A u tekstu ničeg, osim političke teze o sumnjivom IDS-u i zločestom Miletiću. Ne, nemate pravo Lea koristiti za liječenje vaših političkih kompleksa. Leo nije bio na izborima. Nije u 9 godina učinio ni jedan protokolarni gaf. Nije neravnopravno ili preferencijalno tretirao ni jedan medij. Dakle, svoj je posao radio kako treba. Kada bi to jedno, što se zove portal, imalo svoje novinare i pojavljivalo se na konferencijama, vjerojatno bi sa više poštovanja pisalo o Leu i ne bi iz grobova vadilo 5 nesretnih duša. Ali čekajte, možda tekst stvarno nije pisalo ono jedno, novinar ili glavni urednik. Možda je tekst pisalo ono jedno što se zove neuspješni političar. Ako je to pisao neuspješni političar, evo besplatnog savjeta. Izađeš na izbore, pa pobjediš ili pokupiš patos. Ali Leo ti sigurno nije za to kriv. Ako je ipak tekst pisalo ono jedno što se zove portal, ljudski savjet, večeras prije spavanja sjeti se boli onih koji nakon Lea i drugih spomenutih ostaju i pomoli se da ti oproste. Leo, počivaj u miru.